poručujem da sam više nego spreman prihvatiti najčasniju službu ovoga grada, a to je služba gradonačelnika. Poručio je to na središnjem predizbornom skupu kandidat za gradonačelnika Slavonskog Broda Hrvoje Špicer, te istaknuo da se on i njegov tim, koji čine Vlado Prskalo i Lidija Blažević, ne boje odgovornosti, te da imaju znanja i mogućnosti ispuniti ciljeve izbornog programa. Nisam sam, nego sam upoznao tim sjajnih ljudi koji su mi u protekla 2,5 mjeseca pomogli izraditi sjajan program kojem konkurencija neće moći odoljeti. Taj program, vjerujem da ste pročitali, i sažeti u 5 točaka. Zaposlimo Brod. Brod, digitalni grad, obrazovanje za sve, infrastruktura po europskim standardima i za kvalitetni život. Odgovorio je i na kritike na svoj račun. Čujem jučer i ovih dana ovako, on je prepošten. Hoće li se on moći sa ovima? On je uljuđen, bonton, čovjek iz kulture. Pa drage moje prijateljice i prijatelji, otkad su poštenje i uljuđenost mane u Hrvata? Istaknuo je da su ovi izbori prilika za otvaranje grada prema investitorima i Europi. Mi smo Slavonski Brod, Hrvatski Brod, grad Europske unije, ponosni nositelji tradicije zapadne kulture. I ne bojte se, ja se ne bojim. Imam vašu energiju, imam vaše povjerenje. Siguran sam i jak sam. Hrvatski zmaj se ne boji čopora. Program za novi mandat predstavio je i župan Danijel Marušić, kojemu će zamjenici biti Stjepan Bošnjaković i Damir Mirković. Različiti ljudi, različite vizije, jedna Hrvatska, to je taj slogan. I doista, toliko smo različiti, ali toliko smo isti. A zašto smo mi svi isti? Znamo da su upravo sa ovim sloganom jedna Hrvatska naši branitelji išli u boj za slobodnu Hrvatsku državu i ugradili svoje živote u temelje naše slobode. Marušić se osvrnuo i na dosadašnje mandate. Čast mi je sve ove godine bilo biti vaš župan. Većinu mandata doista sam upotrijebio za ispravljanje greške koje su rađene prema Slavoniji i saniranju teške ekonomske krize. No uvijek sam vjerovao u ljude, uvijek sam vjerovao u vas, naše majke, naše očeve, u studente, đake, radnike, poljoprivrednike. Iza kandidata stoje županijski, općinski i gradski odbori HDZ-a. Sretan sam jer mi vraćate optimizam i nadu. Kada se ovdje sve vidim, onda dobijam potvrdu za ono što znam, a to je da postoji snaga koja će iznijeti sve zadatke koje Hrvatska pred nas stavi. Svi su oni tim koji će zajedno raditi i koji će ovu sredinu, našu Brodsko-posavsku županiju, pretvoriti u mjesto ugodnog življenja, gdje će ljudi dolaziti tu trajno, živjeti i živjeti dostojanstveno svoga rada. Zato vas pozivam, dragi prijatelji, idemo u nedjelju po apsolutnu pobjedu u svim općinama, u oba naša grada i cijeloj našoj županiji. Na skupu su još jednom podršku dali i koalicijski partneri na razini grada i županije. 4 godine u županijskoj skupštini odlično surađujemo i sa gospodinom Marušićem i sa gospodinom Ćosićem. Ne na temelju nekakvih sporazuma da smo uvjetovali dobit ćete naše ruke, ali otvorite još jedno direktorsko mjesto u gradskim ustanovama, kao što je bio slučaj u gradu Slavonskom Brodu, nego na temelju onih projekata za koje znamo da su provodivi. Uvjeren sam kako građani grada Slavonskog Broda konačno shvaćaju kakva je gradska vlast ovoga grada. Cirkus i kazalište lutaka, a nikako vlast koja je tu zbog svojih sugrađana. To nije vlast koju zaslužuju Brođani i mora se mijenjati. Naša dosadašnja suradnja u protekla 3 mandata, koliko sam ja član županijske skupštine, uljeva nadu u bolje sutra, uljeva u nadu i povjerenje za bolji Slavonski Brod, za bolju Brodsko-posavsku županiju. Pozvati sve umirovljenike kojih ima 35.000 na županiji Brodsko-posavskoj, dakle da izađu u nedjelju na izbore, da daju glas županu Danijelu Marušiću, da daju glas kandidatu za gradonačelnika grada Slavonskog Broda, gospodinu Hrvoju Špiceru. Trenutno stanje u Slavonskom Brodu istaknuto je kao glavni motiv zašto u nedjelju treba izaći na izbore. Žalosno je da je Slavonski Brod dao skrive loše politike jednog čovjeka prema nacionalnim institucijama i situacija je zrela
za promjenu, građani su opravdano nezadovoljni, vrijeme je za nova lica i vjerujem da je upravo ova situacija koja je danas u Slavonskom Brodu povod toga zato da imamo 6 kandidata za gradonačelnika našeg grada. Ljudi su željni promjene, a siguran sam da je prava promjena i upravo izbor naše liste, upravo izbor Hrvoja Špicera za gradonačelnika grada Slavonskog Broda. Poseban gost skupa bio je ministar financija brođanin Zdravko Marić, koji je istaknuo pozitivne trendove koje je vlada Andreja Plenkovića pokrenula. U proteklih godinu i pol dana preko 56 tisuća novih radnih mjesta je stvoreno. Da smo uspjeli napraviti i preokrenuti višegodišnje negativne trendove, ostvariti najmanji proračunski manjak, po prvi puta u našoj povijesti smanjiti taj javni dug. Aktualna hrvatska vlada svojim odlukama i svojim mjerama potpomaže razvoj našeg gospodarstva. Bruto domaći proizvod raste jednim zadovoljavajućim tempom, smanjen je i deficit državnog proračuna. I nakon dugih niz godina po prvi puta imamo i smanjenje javnog duga naše države. Brojni su još parametri koji su također pozitivni. Marić je na skupu pozvao sve da podrže kandidate HDZ-a na lokalnim izborima. Svi oni skupa zajedno sa vama su vizionari i mi smo svi skupa jedna velika divizija koju trebamo učiniti od ovog grada, od ovih općina i županije i od cijelog kraja prosperitetno područje i jedno od najbogatijih u Lijepoj našoj. Na kraju i sami kandidati uputili su finalnu poruku biračima. 21. svibnja izađimo na izbore, pobjedimo i nastavimo odgovorno voditi naše općine, naše gradove i županiju. Ja vas stvarno od srca pozivam, dajmo si još malo snage, energije, malo dobre volje. Izađimo 21. svibnja u nedjelju na izbore. Zakružite, molim vas, broj 5 za mene i za moj tim, broj 4 za gradsko vijeće HDZ-a i koalicijskih partnera. Hvala vam, živjeli, do pobjede!